Gorskom kotaru, zelenom srcu Hrvatske, na 720 metara nadmorske visine, farma Lužak godišnje proizvodi 1500 tona sjena na 450 hektara zemlje u ekološkoj proizvodnji. Koristimo samo najbolja svjetska sjemena djetelina i trava koja nam uz pomoć djevičansko čistoga okoliša omogućavaju da proizvedemo sjeno vrhunske kvalitete. Ponosni smo da svoje sjeno izvozimo u Sloveniju, Italiju, Bosnu i Hercegovinu te Crnu Goru. Osim toga, najveće hrvatske poljoprivredne tvrtke poput Belja, Vupika, Natura, Bif i Krnjaka su nam najveći kupci.